U putovanju života često tražimo vođstvo i inspiraciju kako bismo se snašli kroz uspone i padove. Budizam, svojim dubokim duhovnim poukama, nudi vrijedne uvide koji mogu transformirati naše živote. Prihvaćanjem ovih pouka možemo njegovati pozitivan duh, poticati suosjećanje i pronaći unutarnji mir. Naučite vidjeti pozitivne stvari u životu. U putovanju života prirodno je susretati se s pozitivnim i negativnim iskustvima. Međutim, budizam nas uči važnosti učenja vidjeti pozitivne stvari u životu i usmjeravanja pažnje na njih. Ova praksa ne negira ili potiskuje negativne emocije ili iskustva, već se radi o promjeni perspektive i razvijanju uma koji nam omogućuje da cijenimo ljepotu i dobro koje nas okružuje. Jedna od temeljnih pouka budizma je koncept prolaznosti, gdje se sve u životu neprestano mijenja. Priznavanjem ove istine možemo naučiti cijeniti prolazne trenutke radosti i sreće. Prakticiranjem zahvalnosti svjesno prepoznajemo i cijenimo blagoslove, bili oni veliki ili mali. To uključuje radost u jednostavnim užicima poput tople šolje čaja, prekrasnog zalaska sunca ili ljubaznog gesta voljene osobe. Usmjeravanjem pažnje prema ovim pozitivnim aspektima možemo promijeniti svoj opći pogled na život i razviti osjećaj optimizma. Svjesnost igra ključnu ulogu u ovoj praksi. Biti potpuno prisutan u trenutku, promatrati svoje misli i emocije bez prosuđivanja, omogućuje nam da postanemo svjesni pozitivnih aspekata života koji bi možda prošli neprimijećeni. Svjesnost nam pomaže da se oslobodimo ciklusa negativnog razmišljanja i brige, omogućujući nam fokus na sadašnji trenutak i pronalaženje radosti u njemu. Još jedan aspekt učenja gledanja pozitivnih stvari u životu je razvijanje suosjećajne perspektive prema sebi i drugima. Budizam nas uči da svi bića imaju potencijal za rast i sreću. Kultiviranjem suosjećanja možemo gledati na druge s ljubaznošću i razumijevanjem, prepoznajući njihove pozitivne osobine i doprinose. Ova promjena percepcije ne samo da koristi našim odnosima, već i poboljšava naše vlastito blagostanje. Učenje vidjeti pozitivne stvari u životu i fokusiranje na njih transformacijska je praksa ukorijenjena u budističkim poukama. Kroz razvijanje zahvalnosti, prakticiranje svjesnosti i prihvaćanje suosjećanja možemo promijeniti svoju perspektivu i pronaći radost u sadašnjem trenutku. Ova praksa omogućava nam da se nosimo s izazovima života s otpornošću te njegujemo unutarnji mir i zadovoljstvo. Budite darežljivi i dijelite s onima kojima je potrebno. Druga važna misao koju nam budizam predstavlja je važnost darežljivosti i dijeljenja onoga što imamo s onima kojima je potrebno. Darežljivost leži u srži budističkih pouka i smatra se temeljnom vrlinom koju treba njegovati na duhovnom putovanju. Darežljivost u budizmu seže izvan materijalnih posjeda i obuhvaća dijeljenje našeg vremena, energije, vještina pa čak i naše prisutnosti s drugima. Aktivno davanje bez očekivanja nečega za uzvrat smatra se moćnim sredstvom za razvijanje suosjećanja i oslobađanje od samocentričnosti koja često obuzima naše živote. Prakticiranjem darežljivosti ne samo da koristimo drugima, već i doživljavamo duboku transformaciju unutar sebe. Dijeljenje onoga što imamo, bilo da su to materijalni resursi ili emocionalna podrška, stvara val dobrote i suosjećanja u svijetu. Ovaj čin nesebičnosti ne samo da donosi radost onima kojima je pomoć potrebna, već i njeguje osjećaj ispunjenosti i svrhe unutar nas. Budizam nas uči da prava sreća proizlazi iz kultiviranja darežljivog srca. Kada se oslobodimo privrženosti prema svojim posjedima i otvorimo prema potrebama drugih, stvaramo prostor za obilje i međusobnu povezanost. Prepoznavanjem da smo svi povezani razvijamo osjećaj odgovornosti prema drugima i duboko razumijevanje zajedničke ljudske povezanosti. Biti darežljiv ne zahtijeva veliko bogatstvo ili resurse, može biti jednostavno kao ponuditi slušanje uho, ljubaznu riječ ili pružiti pomoć nekome tko je u potrebi. Kroz kultiviranje mentaliteta darežljivosti učimo cijeniti vrijednost onoga što imamo i prepoznajemo da je namijenjeno dijeljenju za opće dobro. Akt darežljivosti možemo promatrati i kao praksu zahvalnosti. Dijeljenjem onoga što imamo, priznajemo blagoslove koji su došli u naše živote i izražavamo zahvalnost za njih.
Ova praksa pomaže nam razvijati osjećaj obilja i zadovoljstva, mijenjajući naš fokus s oskudice prema izobilju. Dakle, druga naučena misao u budizmu potiče nas da budemo darežljivi i dijelimo ono što imamo s onima kojima je potrebno. Prakticiranjem darežljivosti ne samo da ostvarujemo pozitivan utjecaj na druge, već doživljavamo osobni rast i ispunjenje kroz čin davanja, bilo on velik ili malen. Neka darežljivost bude most ka suosjećanju, oslobađanju od samocentričnosti i njegovanju duboke povezanosti sa svim bićima. Pustite vezanosti. Treća važna misao u budizmu okreće se konceptu pustiti vezanosti u životu. Često se vezujemo za stvari, ljude i ideje, vjerujući da su oni izvor naše sreće i sigurnosti. Međutim, budizam nas uči da vezanost vodi patnji i sprečava nas da doživimo pravu slobodu i unutarnji mir. Vezanost može poprimiti različite oblike, uključujući materijalno vlasništvo, odnose, uloge pa čak i naš ego. Vezujemo se kada razvijemo snažan identifikacijski odnos s tim vanjskim faktorima, vjerujući da oni određuju našu vrijednost i identitet. Međutim, budizam nas podsjeća da je sve prolazno i podložno promjeni. Držeći se za prolazne stvari, postavljamo se za razočaranje i nezadovoljstvo. Pustiti vezanosti ne znači ignorirati ili umanjivati ljude i stvari u našem životu. Umjesto toga, radi se o razvijanju mentaliteta nepovezanosti, gdje cijenimo i njegujemo ono što imamo, ali se ne držimo toga. To je prepoznavanje da prava sreća i zadovoljstvo dolaze iznutra, umjesto da ovise o vanjskim okolnostima. Budističke pouke potiču nas da razvijamo svjesnost i svijest o našim vezanostima. Kroz samopromišljanje i meditaciju možemo osvijestiti svoje želje, strahove i čežnje bez prosuđivanja. Razumijevanjem prolaznosti svega možemo olabaviti stisak vezanosti i prihvatiti tok života s većom lakoćom. Pustiti vezanosti također uključuje praksu praštanja i prihvaćanja. To znači oslobađanje prošlih zamjeranja, neprijateljstava i očekivanja koja nas vežu za patnju. Opraštanjem sebe i drugima oslobađamo tereta negativnih emocija, stvarajući prostor za iscjeljenje i rast. U procesu otpuštanja otkrivamo osjećaj oslobođenja i unutarnjeg mira. Shvaćamo da prava sreća nije ovisna o vanjskim okolnostima ili posjedima, već se nalazi u nama. Pustiti vezanosti omogućuje nam da živimo autentično i u skladu s našim pravim bićem. Kada otpustimo potrebu za vanjskom validacijom ili odobrenjem, možemo razviti veći osjećaj vlastite vrijednosti i unutarnje snage. Manje smo pod utjecajem mišljenja i prosudbi drugih, omogućujući nam da živimo prema vlastitim vrijednostima i težnjama. Kroz kultiviranje nepovezanosti, svjesnosti i opraštanja, oslobađamo se lanaca patnje i doživljavamo pravu slobodu. Pustiti vezanosti omogućava nam da prihvatimo prolaznost života s gracioznošću i pronađemo unutarnji mir usred promjena. Prakticiranje discipline i kontrole nad mislima, riječima i djelima. Četvrta mudra misa u budizmu naglašava važnost prakticiranja discipline i kontrole nad našim mislima, riječima i djelima. U budizmu um se smatra ključnim izvorom našeg blagostanja, te se kroz disciplinu možemo usmjeriti prema pozitivnom mentalnom sklopu. Prakticiranje discipline uključuje svjesnost o vlastitim mislima, prepoznavanje štetnih obrazaca, te aktivno usmjeravanje uma prema mislima koje promiču ljubaznost, zahvalnost i mudrost. Svjesno biranje riječi koje koristimo također je dio ove prakse. Budizam nas uči da riječi imaju dubok utjecaj na nas same i ljude oko nas. Stoga, prakticiranje pažljivog govora i izbjegavanje ogovaranja te korištenje riječi koje potiču razumijevanje i suosjećanje postaje važan dio naše duhovne discipline. Kontrola nad djelima proizlazi iz svjesnog odabira načina na koji djelujemo prema sebi i drugima, promičući pozitivne promjene u svijetu oko nas. Traženje ravnoteže u svim područjima života. Peta mudra misa u budizmu potiče nas na traženje ravnoteže u svim aspektima života. Ravnoteža se ne odnosi samo na fizičke potrebe, već i na emocionalnu i duhovnu harmoniju. Ova mudrost uključuje svjesno upravljanje vremenom, postavljanje granica između poslovnih i privatnih obaveza, te pronalaženje srednjeg puta između ekstrema.
Budizam nas uči važnosti brige o vlastitom blagostanju kroz samosvijest i samopomoć. Traženje ravnoteže podrazumijeva slušanje potreba vlastitog tijela, osluškivanje unutarnjih osjećaja i ravnotežu između davanja drugima i sebi. Kroz održavanje ravnoteže možemo izbjeći iscrpljenost i stvoriti stabilno tlo za osobni i duhovni rast. Ova mudrost također potiče na postavljanje prioriteta i usmjeravanje energije prema onome što nam zaista donosi radost i ispunjenje. Kroz održavanje unutarnje ravnoteže gradimo temelje za sretniji i ispunjeniji život. Neka nas budistička učenja o discipline, kontroli uma i traženju ravnoteže inspiriraju da gradimo harmoničan život za sebe i druge oko nas. Uključivanjem ovih 5 mudrih misli u naše živote, možemo doživjeti duboku transformaciju. Učenje prepoznavanja pozitivnih stvari u životu, prakticiranje darežljivosti, puštanje privrženosti i disciplina nad mislima, riječima i djelima te traženje ravnoteže omogućuje nam da razvijamo mindset koji potiče sreću, suosjećanje i unutarnji mir. Budizam nudi vječnu mudrost koja nas može voditi prema ispunjenijem i svrsishodnijem postojanju. Neka nas ova učenja nadahnu na našem duhovnom putovanju.